Uzgoj graška je dosta raširen na našim područjima jer je riječ o mahunarki koja je idealna za pripravljanje različitih vrsta jela. Grašak je jednogodišnja zeljasta biljka iz porodice lepirnjača. Vjerovatno ne biste trebali 2 puta razmišljati kada bi vas neko pitao je li grašak voće ili povrće. Budući da je riječ o mahunarki, vjerovatno biste zaključili da je povrće, no prevarili biste se. Ova slatkasta mahunarka raste isključivo iz cvijeta pa pripada među sve ostale voćke. Grašak ima vretenasti i dobro razgranat korijen sa velikom usisnom moći koji može prodrijeti u tlo i do 120 cm u dubinu. Visina stabljike razlikuje se od sorte do sorte, pa tako grašak može biti visok od 30 do 200 cm. Ima parno peraste listove koji završavaju sa viticom, pomoću koje se biljka lakše prihvaća za oslonac. Cvjetovi graška su bijele boje i rastu iz pazuha lista. Mahune mogu biti različitih boja, oblika, dužine i širine, a u njima se nalazi različit broj okruglih zelenih zrna. U ovom videu donosimo vam nekoliko opcija kako da potporu za grašak na jednostavan način napravite sami. Naime, pogreška mnogih vrtlara je uzgoj graška bez vezanja na potporu. To značajno smanjuje prinos i komplicira njegu biljaka. Potporu za grašak nije teško napraviti vlastitim rukama bez nekih značajnih novčanih troškova. Kao što sam rekla, grašak je biljka sa stabljikom koja doseže visinu čak do 250 cm. Da bi se u potpunosti razvile i izdizale do svjetla, stabljike se moraju nasloniti na neki potporanj. Postoje i kulture kojima nije potrebna podrška, ali niže biljke od vezanja također imaju korist. Kada grašak naraste oko 20 do 30 cm, započinje postupno polijeganje stabljika na tlo. Dijelovi grmlja u blizini tla počinju da trunu i dolaze pod utjecaj raznih bolesti. Pod biljkama se formira vlaga i zatamnjenje, a to su, kao što sami znate, najbolji uslovi za puževe i druge štetočine. Ukoliko se stabljika graška prostire po zemlji, ona prekriva mahune. Uz nedostatak svjetla, grašak sazrijeva neravnomjerno, ne nakuplja adekvatno korisne tvari i šećere, te takav grašak gubi okus i slatkoću. Vrtlarima je teško kontrolirati samo sazrijevanje mahuna, a prezreo grašak oduzima većinu biljnih hranjivih sastojaka. Grmlje se počinje sušiti čak i pod povoljnim uslovima za rast. Prednost nosača za male vrtne parcele jeste vertikalnost kreveta. To štedi korisni prostor na koji se mogu posaditi neke druge biljne kulture. Uspješnim odabirom potpore, krevet sa graškom postaje svojevrsni element dekora vrta. Prekriva ostalo povrće, to jest daje svojevrstan hlad susjednom usjevu ili služi kao živa ograda. Grašak se veže na šipku kada biljka naraste 10 do 15 cm. Zato je dovoljno pričvrstiti tetivu biljke na oslonac, a kako raste, slijedi naknadno fiksiranje biljke. Postoji mnogo opcija za pričvršćivanje graška. Za odabir vrste rešetke vodite se osobinama mjesta na kojem se nalazi i željenom ukrasnošću, to jest dodatnom svrhom ove ograde. Preporučljivo je uspostaviti potporu prije same sadnje usjeva graška, pazeći da se nalazi tačno na mjestu gdje želite sijati. Instalacijski radovi nakon nicanja mogu oštetiti korijenje i stabljike biljke, pa u tom slučaju trebate biti jako oprezni.
Verzija rešetke koja se lako montira jeste konstrukcija sa mrežom izrađenom od metala ili plastike. Mi smo se ovdje odlučili na tu vrstu potpore jer se lako instalira, a koristili smo višenamjensku mrežu za krastavce. Može se kupiti u građevinskoj ili vrtnoj trgovini gdje možete nabaviti i neku drugu vrstu mreže. Za vezanje graška odaberite mrežicu širine 1,6 do 2 metra. Kao što ste mogli vidjeti u ovom videu, da biste fiksirali mrežu, potrebna su vam dva potporna stupa koja se uguraju u zemlju. Kraj mreže pričvrstite na potporni stup sa žicom za pletenje ili nekim stezaljkama. Zatim se kolut povuče u drugi stupac i pričvrsti na sličan način. Grašak se ovdje može da sije sa obje strane mreže. Najlakša opcija za potporu grašku je ona gdje ulogu stalka igraju kolčići ubačeni u zemlju. Da biste to učinili, možete da koristite armaturne šipke, drvene kolce, palice od bambusa, grane voćaka. Stvarno nije bitno šta koristite, bitno je samo da odaberete pravilnu dužinu prema sorti graška koju uzgajate, od 1,5 do 2 metra dužine. Dobra opcija za podršku kada trebate uštedjeti prostor i dodati dekorativnost u prazan prostor između biljnih kreveta su kolci zakopani u zemlju sa razmakom od 50 cm između dva kreveta. To može da izgleda kao neka konstrukcija za šator. Za početak postavlja se glavni stup sa visinom od 2 metra. U krug na udaljenost od 0,7 metara motke se ubacuju pod nagibom od 60 stepeni i pričvršćuju se u gornjem dijelu sa žicom za pletenje ili stezaljkom na glavni stup. Grašak se sadi sa obje strane nagnutih stupova. Mogu se koristiti armaturne šipke, drvene grede i grane drveća. Umjesto nagnutih stupova može se koristiti čvrsto uvučena žica, vrpca ili uzica. U skladu sa poljoprivrednom tehnologijom, grašak se sadi na jedno mjesto samo 2 godine za redom. Stoga vrtlari moraju stalno graditi krevet na novom mjestu. A ovo je opcija za mobilnu rešetku. Može se pomicati, zakretati i u različitim kutovima te se odlagati na neko vrijeme. Za postavljanje trebat će vam 3 poprečne grede duž duljine kreveta, 2 grede od 1 metar za bočne nosače, 4 grede od 1,6 do 2 metra za postolja, trebat će vam vrpce, vici i odvijač. Vici pričvršćuju osnovnu strukturu, poprečne i bočne šipke. Na njega izvana pod nagibom pričvršćeni su vertikalni nosači spojeni na vrhu. Gore je pričvršćena još jedna poprečna greda. Konac se provlači na svakih 30 cm, a prolazi kroz gornju poprečnu gredu i vezuje se na osnovnoj strukturi. Kada se planira krevet graška uz ogradu ili neku strukturu, mreža se treba postaviti pod nagibom od 60 stepeni. Važno je uzeti u obzir osvjetljenje biljaka, te krevet ne smije da se planira uz ogradu na južnoj strani. Ako je moguće, najbolje je postaviti rešetke frontalno prema prevladavajućim vjetrovima. Tako vjetar pritišće biljke na potpornje, sprječavajući oštećenje cvijeća, stabljika i plodova. Još jedan vrlo jednostavan način koji je povoljniji za nižu sortu graška jeste sa malim drvenim kolcima i sa špagom. Montiranje ovog potpornja je vrlo jednostavno. Za svaki red graška potrebna su vam po 2 mala kolca koja zabodete u zemlju sa obe strane reda. Nakon što ste ih sve rasporedili na potrebna mjesta, jednostavno pletete špagu okolo graška na 2 visine. Na taj način grašak će lagano da se naslanja na špage i raste u visinu.
A jedna vrlo originalna podrška za grašak jeste da koristite rešetku od bicikla ili nešto slično koji će ukrasiti vaše vrtno mjesto i uštediti korisnu površinu. Za njegovu ugradnju treba će vam 2 naplatka od bicikla, ojačana šipka dužine 2,2 metra, žica i neka špaga ili kabal. A neki vrtlari prakticiraju kombiniranu sadnju graška sa biljkama koje imaju jake okomite stabljike, poput suncokreta i kukuruza. Uklanja se donje lišće na donjem dijelu stabljike i one stvaraju prirodnu potporu grašku. Grašak je nakon nicanja bilo potrebno zagrnuti sa zemljom, te se preporučuje i neka vrsta malča, poput slame ili otkošene trave koju ste prethodno osušili. To je biljka koja ima velike potrebe za vodom kako bi imala kvalitetan plod, tako da će malč da osigura dodatno zadržavanje vlage u zemljištu. Uglavnom, ono što na kraju možemo zaključiti jeste da sa pravljenjem potpore ili oslonca za grašak možete stvarno biti kreativni. Oslonac je nešto što za grašak je zbilja neophodno. Biljke su izdignute, nalaze se u zraku, što znači da imaju dovoljno prozračnosti i svjetlosti. Zdravije su i otpornije, a lakše su pristupačne ukoliko se treba obaviti preventivno prskanje za zaštitu od bolesti. Biljke se prilikom zalijevanja neće močiti, te će tako biti zdravije i neće biti izložene truleži kako u slučaju kada bi se nalazile pri tlu. Isto tako, prilikom berbe biljke će nam biti lakše pristupačne i samim tim olakšavamo sebi taj i sve druge poslove vezane uz uzgoj graška. A ukoliko imate nekih dodatnih pitanja, naravno pišite nam u komentarima, a na našem kanalu potražite videe o uzgoju drugog različitog voća i povrća i svemu što vas možda zanima.